su neke slike o ljudima i magarcima u dalmatinskom kamenjaru. U ovim surovim prostorima bilo bi nezamislivo opstati bez pomoći magarca. Ovdje težina života oduvijek upućuje jedne na druge. Ove rijetke, romantične kraške vode od davnina služe ovdašnjem čovjeku u sasvim praktične svrhe. U dane meljave, ljudi već u praskozorje kreću prema starinskim mlinicama. Ovdje svaki magarac zna gdje mu je mjesto. I svaki ima pravo glasa. Frulim ti, frulim. Zato ga i dobrano natovare, pa uz kukuruz tegli još i teške vunene biljce na pranje. Stroj za pranje rublja nije izmišljen u ovom stoljeću. Nema brašna do brašna ispod kamenog žrnja, kažu ljudi. I nije im teško po čitav dan čekati da dođu na red. I magarci su dočekali svoje. Neka traktor. Neka motorizacija. Ali u bespuću kamenjara samo magarac. Teško je magarca ravnomjerno natovariti. Kao u priči Marka Uvodića, lakše ga je ravnomjerno pretovariti.